Dobar vam dan. Iz subotnjeg VTV dnevnika izdvajamo. Održana svečana sjednica općinskog vijeća općine Bednja. Grad Čakovec 29. svibnja slavi svoj dan. Pripremljen je bogat slavljenički program. LAK Sjeverozapad predstavio projekt Utjecaj klimatskih promjena na ratarstvo i povrćarstvo Sjeverne Hrvatske. Općina Bednja ovog je vikenda u znaku proslave svog dana. Pripremljen je bogat program, održan je i središnji dio rođendanskog slavlja, svečana sjednica općinskog vijeća. Općina Bednja površinom je najveća općina u Varaždinskoj županiji iz 25 naselja i 265 zaselaka, no jednako toliko i komunalnih problema koji se ravnomjerno i kontinuirano nastoje rješavati zajedničkim odlukama. Naglasio je to u svom obraćanju, pozdravivši brojne okupljene goste i uzvanike, predsjednik općinskog vijeća Vladimir Kramarić. Općinsko vijeće svojim odlukama vodi računa o ravnomjernom razvoju svih dijelova općine. Time omogućavamo našem načelniku, doktoru Damiru Poljaku, da sprovodi projekte na dobrobit svih mještana općine Bednja. Kao što smo i prije navodili, kontinuirano kod nas se i radi i gradi. Također, podržavamo rad svih udruga koje djeluju na području općine i time obogaćuju društveno-sportski život u zajednici. Svaka odluka i svaki izbor koji se donosi predstavlja izazov. Danas neću nabrajati sve provedene projekte, već samo one najvažnije za koje smatram da su od krucijalnog značaja za naše građane, ali i za budući razvitak općine Bednja, rekao je načelnik općine Damir Poljak u svom osvrtu na proteklo jednogodišnje razdoblje. Izgradnja dječjeg vrtića u Bednji, izgradnja vatrogasnog doma u Vrbnu, energetska obnova i projekat proširenja vatrogasnog doma u Bednji, izgradnja sportskog objekta u Pleši, izgradnja trgova i dječjih igrališta u Bednji, Vrbnu i Cvetlinu, modernizacija nezvrstenih cesta samo prošle godine gotovo milijuna eura, sanacija klizišta, izgradnja rotora u Bednji, javna rasvjeta, izgradnja biciklističke staze sada se projektira, izgradnja polivalentnog kulturnog centra u Bednji, socijalni projekti, Zaželi projekat već u četvrtoj fazi, projekat aktivne starosti i suradnja sa našim umirovljenicima, zdravstveni projekti, prevencija bolesti, promocija zdravlja, izrada prostornog plana koji je izglasan neki dan na vijeću, omogućava izgradnju žičare Trakošćan Ravna Gora, autokampa u Trakošćanu, etnosela u Trakošćanu, interpretacijskog centra u Pleši, sportske teretane na otvorenom, izgradnja tržnice, stambene zone za mlade te brza cesta koja je izuzetno važnog značaja koja će povezati Varaždin, Tužno, Ivanec, Lepoglavu, Bednju, Đurmanec. U općini Bednja velika se pažnja posvećuje i daljem turističkom razvoju, te su tako OPG-ovima i obrtima koji se bave turističkom djelatnošću ponuđene potpore za njihove inicijative, a na bednjanskom području grade se kuće s pričom, dodao je načelnik Poljak, zahvalivši svima koji su na bilo koji način pomogli i doprinijeli boljitku općine. Okupljene je pozdravio i uputio čestitke domaćinima na ostvarenim rezultatima ratni ministar unutarnjih poslova i počasni građanin Bednje Ivan Jarnjak. To nije lako napraviti. Toliko projekata koje ste postavili, realizirali, koje ste uspjeli isfinancirati i način na koji i izgled kakav sad ima Bednja, to je zaista prekrasno. Bravo, dečki, drugo ništa vam ne mrem reći, nego nastavite tako. Prigodnim riječima uzvanicima se obratio i varaždinski župan, ujedno i izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora i predsjednika vlade, Anđelko Stričak, osvrnuši se posebno na tri najznačajnije investicije, ne samo za Bednju, već za cijelo područje. Među prve tri investicije od, mogu reći, ne samo općinskog ili županijskog, nego državnog interesa, je svakako proglašenje parka prirode za područje Ivančice, Strahinjčice, Ravne Gore i Maceljskog gorja. U tom parku prirode nalazi se i dio općine Bednja, odnosno najljepši hrvatski dvorac Trakošćan. Tu
iz susjedne općine Donja Voća, najznačajnija špilja na svijetu, i iz Lepoglave, odnosno odmah tik do grada, jedan od najpoznatijih ugaslih hrvatskih vulkana zvan Gaveznica. Druga investicija se odnosi na vađenje sedimenta iz Trakošćanskog jezera, odmah ispod dvorca, oko prvog jezera, gradi se šetnica koju će moći obići osobe u kolicima, a malo više gore jedan viseći most. Cijela investicija vađenja sedimenta, uređenje šetnice, izgradnje tog mosta je oko 7,5 milijuna eura. Tako da će evo i taj dio dati još jedan dodatan sadržaj ovom kraju. I treća investicija je izgradnja brze ceste, izvođač je odabran i trenutačno se provodi faza arheoloških istraživanja. Čim arheolozi prođu tom trasom od Varaždina do Tužnog, krećemo sa izgradnjom. Vjerujem da ove tri investicije će zaista, ono što često volim naglasiti, mijenjati horizonte ovog kraja. U sklopu sjednice uručena su i priznanja osobama i institucijama koje su svojom aktivnošću posebno doprinijele razvoju općine. Tako je plaketa općine Bednja dodijeljena Hrvatskim vodama za iznimni doprinos razvoja u području zaštite okoliša i ekologije, te Hrvatskim cestama za iznimni doprinos razvoja u području gospodarstva. Zahvalnice općine Bednja dodijeljene su Dvoru Trakošćan za kulturu, javnoj ustanovi za regionalni razvoj Varaždinske županije za pomoć kod prijave i provedbe projekata, Nevenki Mravlinčić za tjelesnu kulturu i sport, te Đurđici Krtanjek za odgoj i obrazovanje. Na konferenciji za novinare najavljen je sadržajno bogat program proslave Dana grada Čakovca, koji će svoj rođendan proslaviti 29. ovog mjeseca. 29. svibnja grad Čakovec obilježava svoj dan. Tim je povodom održana konferencija za medije na kojoj je predstavljen višednevni program koji će trajati od 23. svibnja do 1. lipnja. Pred nama je 30. rođendan grada Čakovca. Uz jubilarni rođendan imamo različite obljetnice. Tako imamo i 30 godina udruge Mažoretkinja, 50 godina našeg suorganizatora Perutnine Ptuj, koja će organizirati jedan dio proslave. Također imamo i 50 godina naše grupe Demoni, koja je obilježila godine mnogih odrastanja od 60. do 80. godina. Među ostalim je kazala gradonačelnica Cividini, zahvalivši tom prilikom svim sudionicima, a koji će svojim sudjelovanjem svakako obogatiti i onako raskošni pripremljeni program. Ono što je naravno bitno, bitno je za sam grad Čakovec, to je da je ove godine 445. godina kada je Luj IV. Zrinski dao povelju gradu Čakovcu o važnom trgovačkom središtu i gdje se u biti i prvi put spominje grad Čakovec kao grad, ali imat ćemo i još jednu obljetnicu uspostavljanje spomenika Lujom IV. Zrinskom, otvorit ćemo spomen ploču obitelji Lengenstein koja će biti postavljena na gradskoj kavani u suradnji sa našim muzeom grada Čakovca, koji također ove godine slavi 70. rođendan. Znači imamo jako mnogo obljetnica, pokušali smo ih sve strpati u tjedan dana događanja povodom grada Čakovca. Ovim putem zahvaljujem se naravno svim udrugama koje će sudjelovati u programima, obrtničkim zadrugama, svoj djeci, sportašima, naravno da uz brojne programe neće nedostajati i sportskih programa. Na sam dan grada u Centru za kulturu održat će se veliki koncert pod nazivom Demoni, još jednom reci da me voliš, gdje će nastupati poznati međimurski glazbenici. Na konferenciji za medije, jedan od osnivača ovog popularnog benda prisjetio se samih početaka. Ja sam generacija koja je neposredno iza osnivanja upala u taj sastav. Sastav su osnovali dečki generacije rođene 1944. i 46. To koincidira i sa osnivanjem gimnazije u Čakovcu koja je osnovana 61. I sticajem okolnosti nas nekoliko je išlo zajedno u razred. A bend je nastao zapravo na marginama izviđačkih druženja koje je nekad u Čakovcu bilo jako dobro organizirano, pa su onda u to vrijeme svi svirali gitare na logorskim vatrenom bilo druženje i onda nakon jednog takvog druženja na otoku Kaknu je pala ideja da se osnuje jedan takav sastav.
neće nedostajati ni sportskih događanja, o kojima je nešto više rekao Tomislav Jakopec, tajnik zajednice sportskih udruga Čakovca. Tradicionalno mi već imamo nekakve sportske događaje koji će se održavati, koji su oformljeni i pokrenuti upravo da se i oni pridruže obilježavanju rođendana našeg Čakovca. To su nam stolnoteniski događaji, imamo dva događaja na streljani, jedno gimnastičko natjecanje, imamo i zanimljivu rekreativnu večer, čakovički disko na rolama. Imat ćemo i dvije manifestacije u organizaciji zajednice sportskih udruga, jedna od njih je Čak Bajko, koju ćemo nešto sigurno čuti još malo i kasnije, a druga je poznati sada već festival sporta koji će doživjeti svoje sedmo izdanje. Dakle, festival sporta će biti održan 27. dva dana prije Čakovičkog rođendana. Njegova ideja i intencija je da se prezentira sve što čakovički sport nudi, da se prezentira prije svega onima najmlađima, polaznicima vrtića, čakovičkih osnovnih škola, da oni dođu, vide široku paletu sportova koja postoji na području našeg grada, da se u tim sportovima ukušaju i kasnije naravno da nakon tih prvih inicijalnih kontakata se uključe i pridruže u sportske procese koje postoje u našim čakovičkim klubovima. S obzirom na predstavljeni program obilježit će se puno obljetnica, a neće nedostajati ni sportskih i kulturnih sadržaja. Na sam dan grada održat će se i svečana sjednica u Čakovičkom centru za kulturu. Lokalna akcijska grupa Sjeverozapad u Lepoglavskom je Domu kulture predstavila projekt Utjecaj klimatskih promjena na ratarstvo i povrćarstvo Sjeverne Hrvatske. Utjecaj klimatskih promjena na život kakav poznajemo goruća je tema. U kojoj mjeri klimatske promjene utječu na ratarstvo i povrćarstvo i to na sjeveru Hrvatske, saznaćemo kroz nešto više od godinu i pol dana koliko će trajati projekt lokalne akcijske grupe Sjeverozapad kao vodećeg partnera te lokalne akcijske grupe Izvor i Prizak. Projekt nosi naziv Utjecaj klimatskih promjena na ratarstvo i povrćarstvo Sjeverne Hrvatske. Ono što moram reći da je projekt nastao iz same potrebe poljoprivrednih proizvođača i same situacije koje trenutno imamo, svi svjedočimo klimatskim promjenama. Državni hidrometeorološki zavod je napravio i studiju za Republiku Hrvatsku koja pokazuje da se klima promijenila u zadnjih 30 godina. Ono što se nije promijenilo tih 30 godina su agrotehnološke mjere koje poljoprivrednici koriste i ono što smo vidjeli na terenu da sami poljoprivrednici nisu spremni za klimatske promjene. Radi toga su lagovi Sjeverozapad, Izvor i Prizak, koji pokrivaju cijelo područje skoro sjeverne Hrvatske, pokrenuli projekt gdje bi vidjeli kako je utjecala klima na samo ratarstvo i povrćarstvo ovog kraja. Zato je li kod nas najviše poljoprivredne proizvodnje se odnosi na ratarstvo i povrćarstvo. Projekt je financiran iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj, a tijekom provedbe projekta analizirat će se klimatske promjene na području sjeverozapadne Hrvatske i njihov utjecaj na ratarstvo i povrćarstvo. Vrijednost projekta je preko 170.000 eura. 100% je financiran iz poljoprivrednog fonda iz mjere 19.3.2. Znači, odluku o financiranju smo dobili prije nekakvih mjesec dana i nakon te odluke smo sad započeli projekt. Kroz projekt će biti svašta napravljeno, ali ono što je najvažnije, napravljena će biti studija. U toj studiji će biti obrađene klimatske promjene i agrotehnološke mjere koje bi trebali poljoprivrednici početi koristiti da bi čim bolje se pripremili na klimatske promjene. Dalje bit će i stručne radionice, najmanje 9 radionica kroz projekt gdje će znanstvenici objašnjavati poljoprivrednicima, znači agronomi i klimatolozi, što se događa, što bi bilo najbolje da oni uvedu u svoje poljoprivredna gospodarstva i kako da se pripremaju za klimatske promjene. I pored toga, ono što je isto važno, na pet lokacija ćemo u Sjevernoj Hrvatskoj postaviti instrumente za mjerenje vlažnosti tla i temperature tla na pet dubina. I to će biti naravno na web stranici projekta stalno prikazano,
tako da poljoprivrednici znaju kad je najbolje vrijeme za sijanje, da li ima više vlage, manje vlage u tlu, kad bi trebalo navodnjavati. Uglavnom da budu upoznati sa situacijom koja je trenutno, što se tiče klime i meteoroloških elemenata, na samom području sjevera Hrvatske. Pretpostavka je da će rezultat projekta ukazati na to kako ćemo u skoroj budućnosti na području sjeverozapada Hrvatske napuštati određene poljoprivredne kulture i uvoditi neke nove. Ne samo da bi mi neke kulture napustili i uveli neke nove, nego da bi uveli nove hibride. Ne? Jer im recimo, primjer je jedno istraživanje koje je rađeno u Slavoniji, sorta luka koja je pogodna za španjolsku klimu, ne? Znači duža sušna razdoblja se posadila na području Slavonije i urod je bio izvrstan zato jer je te godine takva bila klima koja je više bila slična španjolskoj nego našoj kontinentalnoj hrvatskoj klimi. Ne? LAG Sjeverozapad nastoji ojačati poljoprivredni sektor i pomoći krajnjim korisnicima u prilagodbi aktualnoj situaciji. Lokalna akcijska grupa Sjeverozapad to je itekako dokazao u prijašnjem razdoblju 2014-2021. godine. Mi smo raspisali nekoliko mjera za koje smo utrošili preko 2 milijuna eura. Tu bih posebno spomenuo mjeru 6.3 za male poljoprivredne proizvođače gdje smo raspisali čak 3 natječaja i dodijelili preko 50-ak tih sredstava u tom dijelu, a sredstva su iznosu bila 15.000 eura bespovratnih sredstava. Ja vjerujem da će i ovo predavanje i ovaj projekt kojega je lokalna akcijska grupa zajedno s svojim partnerima pokrenuo pomoći da se tome prilagodimo i da naravno imamo što veću dobrobit i korist za sve nas. Projekt će završiti u svibnju sljedeće godine, a potom će se održivost projekta osigurati kroz redovnu djelatnost partnerskih lokalnih akcijskih grupa. Članovi Rotary kluba Varaždin 1181 ponovno su uspješno spojili ugodno s korisnim, pa su organiziranom predstavom prikupili sredstva potrebna za još jednu humanitarnu akciju. Predstava Realisti u izvedbi Zagrebačkog teatra Exit popunila je gledalište Varaždinskog kazališta sve povodom još jedne humanitarne akcije u organizaciji Rotary kluba Varaždin 1181. Prema riječima čelnog čovjeka ovoga kluba, minimalno jednom godišnje, a praksa je pokazala i više puta, rotarijanci potpisuju organizaciju kulturnog događanja u sklopu kojih, bilo da se radi o koncertu ili predstavi, prikupljaju financijska sredstva namijenjena potrebitima. Odlučili smo, kak tradicionalno svake godine na proljeće održavamo ili nekakvu predstavu ili koncert, i odlučili smo se ove godine za teatar Exit iz Zagreba, jednu dobru predstavu, jednu kvalitetnu kombinaciju kabareja i tradicionalnog kazališta. Po nama izvrsna predstava, evo, rasprodana je dvorana. A cijela priča je u stvari namijenjena udrugama gluhoslijepih, znači udruga gluhoslijepih Županije Varaždinske, udruzi za terapijsko i rekreacijsko penjanje Grip. Znači to su dve udruge koje smo našli, oni su našli za shodno i dogovorili smo se da im pomognemo u njihovim nastojanjima da pomognu svojim članovima. Što se glumaca tiče, oni se itekako vole odazvati akcijama ovakvog tipa. Jako nam je drago biti dio obilježbe ove cijelog događaja. Stvarno mi je jako drago što su nas pozvali i odabrali da odigramo za sve rotarijance u predstavu. I evo, nemam što dodati nego hvala im od srca. Ovo je jedna od zapravo meni prvih akcija gdje sam kao glumac i u Teatar Exit izvodim ovakvu predstavu, ali Teatar Exit ima niz već i za sebe gostovanja koji su vezani baš za ovakav tip manifestacije. Realisti, prema Domagojevim riječima, i više nego uspješna predstava s kojim su od njenog premijernog izvođenja do sad gostovali na širem prostoru ove regije, uvijek s istim rezultatom, dugotrajnim pljeskom zadovoljne publike. Imamo negdje oko 110 izvedbi na leđima, tako da smo jako ponosni na to, zadovoljni smo, imamo preko 6 nagrada u cijeloj regiji, znači oko Srbije, Bosne, Crne Gore i Hrvatske naravno. Volimo igrati, stalno iznova mijenjamo, aktualne, ljudi vole gledati i evo, ne bi bili tu da nisu čuli za nas. Svijet srlja u propast, a ljudi u shopping centre. Reality show postaje stvarni od vijesti. Tražimo poslove tamo gdje ih nema, a samo su smrt i kredit neizbježni. Nepodnošljiva lakoća površnosti dopušta nam misliti da možemo ostvarivati svoje snove bez imalo uloženog truda ili resursa bilo koje vrste.
diskriminacija, predrasude, neprilagođenost, narušeni raznovrsni međuljudski odnosi. Realisti nam kroz smijeh govore o kaotičnoj realnosti i apsurdnostima vremena u kojem živimo, u maniri kabarea kroz parodiju i glazbene komentare, stoji u najavi predstave. Tematizira svijet u kojem smo okruženi, dakle tu brzinu, tu nesnosnost informacija koju mi kao ljudi možemo udjeti u sebe, pokazuju sve one strane života u kojima se svi sa svojim manama i vrlinama prepoznajemo, tako da to je jedna sveobuhvatna predstava komedije, drame i tragedije u jednom. Zaista svi ljudi svih uzrasta, od neke adolescentne dobi do treće dobi mogu stvarno zaista uživati u predstavi. Članice i članovi Rotary kluba Varaždin 1181 još su jednom odradili hvale vrijedan projekt koji za svoj rezultat bilježi potrebnu pomoć u društvu. Varaždinski tamburaški orkestar u velikoj koncertnoj dvorani HNK u Varaždinu održao je svoj prvi koncert ove sezone. Velik odaziv publike potvrdio je da Varaždinci vole tamburašku glazbu, a posebno kada se zvuk tambure spaja s poznatim filmskim glazbenim temama. Film i tambura naziv je prvog koncerta Varaždinskog tamburaškog orkestra u ovoj sezoni. Koncert je održan u velikoj koncertnoj dvorani Varaždinskog HNK, a kao i svaki put izazvao je veliko zanimanje publike. Filmska glazba je jedan poseban svijet, ja bih rekao, ne? I vrlo interesantno, ljudima je to jako poznato, svi oni znaju otprilike za te teme glazbene, međutim oni ne znaju možda i porijeklo i tako dalje, pa kad vide se iznenade pozitivno i to. Mi da bi približili u stvari tu filmsku glazbu, mi ćemo danas reproducirati i nekakve slajdove na platno, odnosno tako da ljudi u stvari mogu bolje pratiti program. Dakle, filmska glazba je tema za sebe i nismo ju htjeli pomiješati sa koncertnom ili nekakvom tradicijskom glazbom. Plan je i uspjeli smo to odraditi, je filmska glazba. Mi smo dio ovog programa izvodili prije 2 godine i bilo je jako dobro na tom koncertu u Kinu Gaj. I bilo je jako puno publike i stvarno su bili pozitivne reakcije i bilo je zahtjeve da se taj program ponovi. I evo danas je to na redu. Osim orkestra imamo i goste interesantne danas. Sve s idejom da što vjernije izvedemo stvari koje izvodimo, pa tako imamo, izvodimo i domaću filmsku glazbu i svjetsku filmsku glazbu. Od domaće to je Ko pjeva zlone misli, na primjer, pa su tu Gruntovčani, pa imamo Vesele Međimurke koje budu malo tu pomogle, pa imamo Gabrielu Hrženjak koja izvodi ove krasne numere, pa Bobo Bulat i Jasi Gigolo, pa Dobar loš zao, recimo profesor Vjeran na trubi. Sve u svemu jedan raznolik i vrlo interesantan program filmske glazbe na tamburi. Varaždinski tamburaški orkestar osnovan je 2005. s idejom da se stvori reprezentativni gradski tamburaški orkestar koji će okupiti najbolje tamburaške glazbenike u Varaždinu, a predsjednik Zlatarek napominje kako je puno lakše odraditi sezonu od kada u organizaciji više nisu sami. U organizaciji koncertnog ureda uz pomoć grada Varaždina sve to skupa ide lakše i puno bolje nego prije kad smo mi sami organizirali takve događaje i takve koncerte. Tako da je, mislim, publika je već polako i naviknuta, ljudi dolaze, osim svih naših, naravno, prijatelja, dolaze i građanstvo i nadam se isto tako dobro posjeti danas. Orkestar u ovom sastavu broji između 25 i 30 stalnih članova. Sastoji se od srednjoškolaca pa do nas, starijih zaposlenih. I to je, ja mislim, jedan dobar balans u stvari, ne, znači konstantno se događa i odljev i priljev i to je nešto najnormalnije, ne. Svake godine, pa i ove, mi imamo u stvari odlazak, nekoliko đaka ide na fakultet, uglavnom nam sad ulaze na glazbenu akademiju na tamburu, neka se neko vrati i otprilike brojka je uvijek između 20 i 25 plus gosti, tako da evo, to je. Dakle, nema straha za tamburu? Ja mislim da nema. Ne. Mislim da je orkestar, evo sad nakon skoro 20 godina radimo, mislim da orkestar svih ovih 20 godina u stvari stalno raste, usprkos svim ovim problemima i materijalnim i COVID i tak dalje, mi uspijamo održati kadrovski i ovaj stručni dio na jednom vrlo visokom
nivou. Brojna publika mogla je uživati u filmskoj glazbi na zvucima tambure punih sat i pol, a gromoglasan pljesak na kraju koncerta potvrdio je njihovo oduševljenje ovom koncertnom poslasticom. Bilo je to sve za ovaj tjedan. U VTV Dnevniku vidimo se ponovno u ponedjeljak. Doviđenja do tada.